teren, igrač s brojem 9, umjesto njega ulazi s brojem 13 Filip Bojić. Evo prvog kontakta s loptaluju Bojić, koji je također ušao u drugom poluvremenu u igru, i Čabo. Pa onda to ide na lijevu stranu do Bojića. Bice. Onda lopta prema Ščrbecu. Tu je Grbić i na kraju počasni pogodak. Evo. Dosta dobar nastup ovog izuzetno mladog igrača, tek je 18 godina, Bašić. Izvodi korner, botilo se pet igrača Rudeša, nije dobro reagirao Kraljević, da je odmah tražio na drugoj strani Puljića, to je moglo biti, su i bili u velikom broju utakmica ove sezone, no danas prilično nevidljivi i jedan i drugi, i Hrnčević, a isto tako i Špišić. I ovdje Vincek na pravom mjestu, ne može ta lopta doći do Vučemilovića. Kao glavni derbi tog posljednjeg kola. Zanimljivo je na dnu, a jednako je tako Brazilac Adriano Guerra, kojeg smo vidjeli u prvih 35 minuta. Zimski prelazni rok kad su ovi klubovi u pitanju. U prvom poluvremenu sam vam skrenuo pažnju na nove igrače koji su ove zime pojačali Rudeš i Dugopolje. Dobro puca tamo Bojić, je to bio, jako dobro je opalio Bojić. Evo pogledajmo tu situaciju još jednom, Vršcima.